Što je kongenitalna displazija? Izraz kongenitalna displazija može se koristiti u odnosu na nekoliko različitih stanja, ali ljudi obično znaju prirođenu displaziju kuka kada koriste taj pojam. Ljudi rođeni s ovim stanjem imaju manje stabilan zglob kuka koji može dovesti do razvoja medicinskih problema žene imaju oko devet puta veću vjerojatno zda se rađaju s prirođenom displazijom nego muškarci, a stanje je češće kod ljudi indijanaca, prvih nacija i lapovog porijekla. Postoji nekoliko teorija koje objašnjavaju kongenitalnu displaziju. Neka istraživanja upućuju na to da može biti uzrokovana promjenama u razini hormona relaksina relaksin je hormon koji slabi hreskavicu u zdjelici tijekom trudnoće kako bi joj se omogućilo širenje kako bi zadovoljio rastući fetus. Izlaganje visokim razinama relinina u maternici može dovesti do abnormalnosti uz globu kuka koje uzrokuju nestabilnost. U nekim slučajevima, čini se da postoji jasna genetska komponenta Čini se da su abnormalnosti na kromosomu 13 povezane s kongenitalnom displazijom, a ponekad prate i druge prirođene bolesti. U obiteljima s anamnezom displazije kuka, djeca imaju veću vjerojatnost da imaju ovo stanje. Ljudi koji znaju da su njihova djeca u opasnosti Možda će se pobrinuti da redovito provode medicinsku procjenu svoje djece kako bi provjerili rane znakove displazije kuka kako bi se stanje moglo brzo riješiti ako se pojavi. U nekim slučajevima kongenitalna displazija je vidljiva gotovo odmah. Dijete može iskusiti dislokaciju kuka ili skrbnici mogu primijetiti da su bebine noge ponekad pod čudnim kutovima. Da nabori masti na nogama nisu ujednačeni ili da noge izgledaju neravnomjerno duge. Kada beba počne mršaviti, abnormalnosti u hodu koje ukazuju na nestabilnost kuka mogu biti odavanje da dijete ima urođenu displaziju. Ako se ne liječi, dijete može razviti osteoartritis u adolescenciji. Liječenje obično podrazumijeva podupiranje, ukrašavanje ukrašavanje ili lijevanje kako bi se stabilizirao zglob kuka dok se dijete razvija, s ciljem poticanja zgloba da samostalno ispravi displaziju. U drugim slučajevima, kiruško liječenje može biti indicirano za ispravljanje displazije ili za liječenje boli ako dijete doživi bol u vezi s tim stanjem. Neki ljudi ne pokazuju znakove prirođene displazije dok nisu stariji. Ovi pojedinci mogu biti odrasli prije nego što počnu osjećati probleme s globom Kuka. Mogućnosti liječenja varijacija ovog stanja kod odraslih variraju.